Marina i Marija, evo, priredili ste božićnu zabavu za najmlađe folkloraše Hrvatske katoličke misije. Koliko je bilo i kakav je bio odaziv, Marija? Pa odaziv je relativno velik, imamo 72 djece od uzrasti 3 godine do 12, danas je bilo svi 72, tako da svaku subotu treniramo, pjevali su, plesali su s roditeljima zajedno, poslije je bio božićni domjenak, tako da su roditelji pripremali jelo, piće, sve zajedno da bi djeci bilo lijepo. Marina, što ste plesali, koje ste plesove s djecom prikazali? Pa najviše iz Slavonije, iz Baranje, to je ono najosnovnije, ali sad ćemo uskoro i odplesati koje je hercegovačko kolo. Marija, djeca su bila odlična, koliko ih vježbate već dugo? Svi skupa sada trenutno 3 mjeseca, a krenuli smo prošle godine sa 35, tako da je do ove godine u toku godinu dana 72 djece nama pristupilo. Marina, vi pripadate mlađoj generaciji Hrvata u Berlinu, zasigurno odavno nije bio ovako veliki broj ovih najmlađih folkloraša, ovo je rekord. Pa istina je, ja se stvarno ne sjećam kad je bilo toliko djece u folkloru. Međutim, aktivirali smo opet i folklor, ajmo reći, zrelijih. Evo Mašina. Marija, kazali ste da nije lako sa djecom, ali evo vi ste ih doveli, možemo reći, u neki ono red, odlični su bili. Pa nije lako s djecom ako si roditelj, ali ovako ako si voditelj nečega, onda oni puno bolje slušaju, jer ja mislim da smo ja i Marina, koje smo obe dugo folklor trenirali, ja u Esenu, Marina u Berlinu, a ja sam došla tek u Berlin prije nekoliko godina. Tako da djeca, neki smo im uzor, neki smo im idoli, vole s nama raditi, mislim da nas i vole poprilično, pa i slušaju. Ovi što bi još došli da se uključe, da dođete do broja 100, gdje bi se trebali javiti i kome? Svako dijete je dobrodošlo. Znači, po novoj godini mi ćemo opet 12. siječnja početi trenirati, od pola 2 do 3. Svi su nam dobrodošli, koje god dijete dođe, kod nas je dobrodošlo. Marina, vidjeli smo male uzraste i nešto starije, to je 5. i 6. ne znam točno koji razred. Hoćete li ih razdvojiti ili mogu oni svi skupa? Pa malo ćemo i razdvojiti, pošto jednostavno ovim starima zna biti malo dosadno, tako da želimo svima ugoditi. Marija, evo, poslije ove priredbe priredili ste i Nikolda, Nikolaus je došao i tu ste bili u organizaciji. Jesu li djeca bila zadovoljna? Ja mislim da su sva djeca sretna, da su sva djeca zadovoljna, bilo nam je ovdje lijepo, sve smo lijepo izorganizirali sa fra Zvonkom i fra Dejanom, hvala i njima na trudu i sve, i hvala i roditeljima da su doveli toliko puno djece. Eto, hvala i vama u ime roditelja koji će gledati. Hvala. Hvala, pozdravo. Idemo se, ajde.